Kako izgledaju online Zoom pozivi za pripremu za maturu koju imamo jednom mjesečno? Prva stvar, vi mi putem maila tjedan dana unaprijed pošaljete sve zadatke koji vam do sada nisu jasni. Osim ako nemate nikakvih pitanja, možete sudjelovati u Zoomu. Nekad iz Zooma nema zato što nema pitanja, a nekad ja na svoju inicijativu organiziram nekakvu temu koju obradim. Zašto mi je važno da pošaljete pitanja unaprijed? Zato što onda ja mogu sebi pripremiti sva ta pitanja, da ih mogu prezentirati pred vama i eventualno zapravo vidjeti gdje možda potencijalno radite nekakve greške i upozoriti vas dalje na to i naravno vam pokazati cijeli postupak kako se rješava nekakav zadatak. Sve to izgleda ovako, ovdje me vidite, a ovdje na tabletu također vidite ovaj cijeli zaslon gdje ja onda pišem ono što trebam i objašnjavam. Usput ono što je važno, imamo preko Zoom uglavnom platforme, ali dolaze u dogovoru i druge platforme ako treba. Imam mikrofon, imam tablet, imam kameru, imam sve što treba, tako da stvarno kao da smo u pravoj učionici i vi me možete pitati, javiti se. Ako nemate mikrofon, ako nemate kameru, možete uvijek pisati u chat, tako da sve je pokriveno.